Obilježavanje Josipova u Zaprešiću započelo je svetom misom u crkvi svetog Ivana Krstitelja, koju je predvodio vojni ordinari monsignor Jure Bogdan. Uslijedilo je polaganje vijenaca i paljenje svijeća, prvo kod spomenika poginulim hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata, zatim ispred obiteljske grobnice Jelačićevih. Prije 26 godina uspostavljena je ova suradnja. Poveznica je bila Ban Josip Jelačić, čije ime nosi i ratna škola Hrvatskog vojnog učilišta, ratna škola Ban Josip Jelačić, i poveznica jedna koja traje 26 godina, vjerujem da će to i u buduće trajati, jer Ban Josip Jelačić ne samo što veže Hrvatsku kao vojskovođa, kao i političar, ali prije svega vojnik, mi smo ponosni na njegovo ime, na njegovo djelo, ali na sve ove naše polaznike do sadašnjih godina koji su završili škole, koji danas obnašaju ključne dužnosti prije svega u Ministarstvu obrane, odnosno oružanim snagama, Hrvatskoj vojsci, kao generali ili u mirovini u nekim drugim institucijama hrvatskog društva. Mislim da je to jedna poruka, ovo je naš događaj, jedna poruka približavanja, odnosno odnosa civilno-vojnih odnosa, gdje je Hrvatska vojska zajedno sa građanima, u ovom slučaju grada Zaprešića, zajedno provodi svetu misu u ime Bana Josipa Jelačića, odnosno na dan svetog Josipa kao zaštitnika i Hrvatskog sabora, Hrvatskog naroda. Mi smo uvijek ponosni da na današnji dan, na Josipovo, evo koristim priliku da svim Josipama i Josipima čestitam imendan, se tradicionalno nalazimo ovdje kako bismo obilježili i Josipovo i dan ratne škole, vrhovne zapovjedne škole Hrvatske vojske, Hrvatskog vojnog učilišta, škole Ban Josip Jelačić, a jasno i našeg Hrvatskog bana. Da, točno je, 26 godina traje naše prijateljstvo, 26 godina ovdje dolazimo kako bi odali banu počest. Ja čak znam poneki put reći da je vjerojatno kroz Zaprešić prošlo najviše hrvatskih generala kroz ovih 26 godina, jer velik dio vojnih časnika Hrvatske vojske išao je i polazi ovu vrhovnu zapovjednu školu. Veselimo se da ta tradicija postoji danas. Osobno mislim da je i ova ratna škola, ovaj događaj, jedan od ponosa našega grada. To vjerujem dijele i naši stanovnici, naši građani kao takovi, i zato je lijepo biti danas u Zaprešiću. Dogovorena je i suradnja u izdavanju monografije ratne škole, u čemu će Zaprešić biti aktivni učesnik, kao i u obrazovanju polaznika. General Zdilar je upravo i napomenuo i mogućnost proširenja u obrazovnom sustavu, koristeći i naše kapacitete i znanje i naše obrazovne ustanove Veleučilišta Baltazar. Ja bih rekao da danas više nego ikad, dakle, vojna znanost, vojna doktrina i borbena spremnost je izuzetno važna u Republici Hrvatskoj. Vjerujem se da u tom obrazovanju i naš grad i naše učilište može dati svoj doprinos, i zbog toga smo izuzetno sretni. Na Josipovo se obilježava i Dan očeva. Biti vojnik je oduvijek bilo zanimanje i poziv rezerviran više za mušku populaciju, no danas se stvari mijenjaju. Ujedno koristim prigodu da čestitam svim očevima Dan očeva, ali kažu, vojska je kao civilna institucija više muška, međutim, evo, kod nas vidjeli ste i sami da Hrvatske vojsku krase i žene kao časnice ili kao civilne službenice, što je evo jedna nova dimenzija bez tih predrasuda, nazovimo ih predrasudama, do sada, i ponosni smo na te naše trendove, naš doseg, i evo, kao pripadnice NATO saveza, kao članica Europske unije, mislim da smo od Domovinskog rata kroz školovanje vojnih časnika pa i školovanje na ovoj ratnoj školi napravili u jednom kratkom povijesnom razdoblju, mogu kazati, čudo, od početka Domovinskog rata, u početku obrani, zatim oslobađanju, a sada uspostavom institucija kao što je, evo, kažem, ratna škola, Hrvatsko vojno učilište i novo formirano sveučilište obrane i sigurnosti, mogu s ponosom kazati da
Hrvatska vojska ima i tu znanstvenu dimenziju uz onu profesionalnu, kvalitetnu što smo pokazali u Domovinskom ratu, ali evo, pokazujemo danas diljem svijeta u mirovnim operacijama, različitim odgovorima na krize u svijetu kroz UN ili NATO, ali evo, izvršavamo svoje zadaće i mislim da ove generacije koje dolaze su budućnost Hrvatske vojske. Kao dokaz kvalitete vojne izobrazbe i programa prestižne ratne škole Ban Josip Jelačić govori i podatak da se u njoj školuje velik broj polaznika iz susjednih zemalja, ali i cijele Europe. Da svoj narod...